Svjestan značaja preventivnog djelovanja ne samo u zdravstvenom, već i u socijalnom smislu, gradonačelnik Brčkog Anto Domić ocijenio je danas, nakon razgovora sa njihovim predstavnicima, da je Brčansko srce jedno od najvažnijih udruženja za opštu populaciju stanovništva u distriktu. Imajući u vidu da statistički gledano oboljenja karcinoma dojke, grlića, materice su među vodećim oboljenjima kod ženske populacije, a da još uvijek svijest o tomu da se te bolesti mogu kroz adekvatnu prevenciju liječiti ako se na vrijeme otkriju, nije dovoljno razvijena. Njihova uloga počinje već kada pacijentkinja tek sazna da je oboljela od karcinoma i kada zbog šoka zapada u tešku psihičku krizu, a što se često destruktivno odražava i na njenu cijelu porodicu. Brčansko srce podiže svijest stanovnika, u prvom redu žena u Brčkom distriktu, da treba čuvati svoje zdravlje, pratiti svoje tijelo, slušati ga, da se naučimo kako neke promjene na tijelu možemo pravodobno identificirati i javiti se tamo gdje treba. Ništa manja nije uloga ovog udruženja ni u pružanju pomoći da se uspostave navike, prije svega kod žena, da vrše preventivne preglede. Žene iz Brčanskog srca ukazuju na potrebu periodičnog podrugavanja takozvanom PAPA testu, metodi kojom se na vrijeme mogu otkriti promjene na grliću materice, a koje su u ranoj fazi 100% izlječive. Današnji prijem kod gradonačelnika predstavnicama ovog udruženja znači mnogo, a prije svega kao još jedna potvrda da rade pravu stvar. Na taj način mislim da će dobiti značaja da i gradonačelnik podržava rad udruženja Brčansko srce, kao i što podržava, da mu se zahvalimo na saradnji, da mu se zahvalimo na sredstvima koje je on odobrio za rad udruženja Brčansko srce. Dobro bi bilo da imamo još ovakvih udruženja građana. Moram reći da je ovo udruženje građana jedno među onim udruženjima koje je jako skromno i koje je zahvalno za one sitne, skromne novce koje mi dadnemo za njihov redoviti rad. Ove žene, i pored skromnih sredstava kojima raspolažu u udruženju, uspjele su da realizuju brojne aktivnosti povodom mjeseca borbe protiv raka dojke. One već sada najavljuju novu kampanju gdje će zajedno sa ljekarima ići među stanovništvo i propagirati zdrav način života, blagovremenu kontrolu i druge radnje kojima će se spriječiti da, ukoliko je već bolest nastala, bar ne uznapreduje.